Nakon odličnih nastupa u Ligi prvaka i osvojenih 5 bodova u skupini s Atalantom, Šahtarom i Manchesterom Cityjem, naša prva momčad osvojila je hrvatsko prvenstvo s 15 bodova prednosti ispred prvog pratitelja Lokomotive, 16 bodova ispred Rijeke, 18 ispred Osijeka i 20 ispred Hajduka. Bio je to 14. naslov prvaka u zadnjih 15 sezona prve HNL. Dobre predstave naše prve momčadi nastavile su se i u ovoj sezoni. Ostvarili smo plasman u Europa Ligi, gdje se natječemo u skupini sa CSKA Moskvom, Feyenoordom i Wolfsbergerom. Naš je klub time nastavio dojmljiv niz u zadnjih 14 sezona, čak je 13 puta izborio plasman u grupnu fazu UEFA-inih natjecanja, od čega 5 puta u Ligi prvaka i 8 u Europskoj ligi. Ovi podaci jasno otkrivaju Dinamov čvrst kontinuitet i stabilnost na svim razinama. Podsjećam da je u gotovo cijelom tom opusu od samih početaka sudjelovao i naš sadašnji trener Zoran Mamić, koji je u svojoj karijeri u Dinamu, što kao igrač, što kao sportski direktor i trener, osvojio rekordnih 27 trofeja. Čestitam igračima na čelu sa kapetanom Arijanom Ademijem, koji je ove godine postao Dinamov rekorder s ukupno 17 osvojenih trofeja u igračkoj karijeri u našem klubu. Čestitke još jednom i treneru i stožeru i igračima, kao i svima koji su svojim znanjem, trudom i zalaganjem doprinijeli Dinamovim uspjesima. Dinamo je nakon 5 odigranih utakmica u grupnoj fazi natjecanja osigurao prvo mjesto, a time i plasman u proljetni dio Europa Lige, u 16. finala. U tih 5 utakmica naša momčad nije primila niti jedan pogodak, što je povijesni doseg u europskim razmjerima. U konkurenciji čak 80 klubova u europskim natjecanjima ove sezone, dakle i Liga prvaka i Europska liga, Dinamo je jedina momčad bez primljenog gola u prvih 5 kola. U povijesti europskih natjecanja grupna faza u ovakvom klasičnom dvokružnom sustavu sa 6 kola promovirana je u jesen 1991. godine u Ligi prvaka, a od 2009. i u Europa Ligi. U tom je razdoblju u oba ova natjecanja formirano ukupno 366 skupina, s točno 1464 sudionika. Brojni su klubovi bili učestali sudionici, neki u gotovo u svakoj sezoni. Sudjelovalo je ukupno 250 različitih klubova i u cijelosti su tom opusu samo 3 uspjela sačuvati mrežu nakon 5. kola. Dogodilo se to Juventusu u sezoni 2004-2005 i Manchester Unitedu 2010-2011, oba u Ligi prvaka i Dinamo ove sezone u Europskoj ligi. No niti jedna momčad nikad nije grupnu fazu prošla bez primljenog pogotka. U pomalo narušenom rasporedu kompletne prve HNL, uz odgode brojnih utakmica, što zbog problema s koronavirusom, a što zbog evropskih obaveza, na samoj prvenstvenoj ljestvici, mnogi klubovi imaju različit broj odigranih utakmica. Dinamo je i na takvoj platformi nastavio uspješan niz iz prethodnih sezona i u ovom je trenutku, gledajući postotak od osvojenih bodova, i dalje najbolja momčad prve HNL. Na ljestvici je trenutačno drugi, s bodom za ostatka za Osijekom, ali i sa 2 utakmice manje. Naša momčad u 12 nastupa je osvojila 29 bodova. Treća na ljestvici je Gorica sa 23 boda u 12 nastupa, a slijede tradicionalni rivali Rijeka sa 19 bodova u 10 utakmica i Hajduk sa 17 bodova u 12 dvoboja. Dinamo je uspješno startao i u natjecanju za Hrvatski kup, gdje je u dvoboju 16. finala
pobjedio niže razredni Ferdinandovac, dok mu je prepreka u osmini finala drugoligaš Rudeš. Naša druga momčad i ove sezone natječe se u drugoj HNL. Sastav je osjetno pomlađen i nadamo se da će naši mladi igrači u projektu Dinama 2 sazrijeti i uskoro postati standardni članovi prve momčadi. Mladi igrači naše druge momčadi, zajedno sa juniorima, ponovno su ostvarili velik uspjeh u UEFA Ligi prvaka mladih. Pobjedom protiv Bayerna u Minhenu, boljim izvođenjem 11-teraca, plasirali su se u četvrtfinale, u kojem je bolja bila portugalska Benfica, kasniji finalist natjecanja. Bila je to druga uzastopna sezona u kojoj su naši mladi nogometaši izborili plasman u četvrtfini UEFA Lige prvaka mladih. Dinamo će i ove godine i ove sezone nastupati u Ligi prvaka mladih, koja će, nadamo se, početi na proljeće iduće godine. Želimo im još puno sportskih uspjeha i najvažnije od svega, puno zdravlja u ovoj sezoni koju će, nadamo se, uspjeti odigrati do kraja. Sada je na redu izvješće o poslovnom rezultatu za 2020. godinu. Od početka krize izazvane virusom COVID-19 nastupile su posebne mjere uslijed kojih je onemogućeno redovito poslovanje kluba. Kao posljedica na odigravanja utakmica smanjeni su prihodi sa osnove marketinških aktivnosti, prihodi od prodaje ulaznica i suvenira te donacije Grada Zagreba za natjecanja, razvojni program i objekte. Zbog toga je GNK Dinamo poduzeo neophodne mjere kako bi sačuvao financijsku stabilnost i prevladao trenutnu situaciju. Središnjem državnom uredu za šport dostavljen je zahtjev za dodjelu potpore za očuvanje radnih mjesta. Sa zaposlenicima su potpisani sporazumi o načinima smanjenja njihovih plaća i dinamici njihove isplate. Zaposlenicima koji su imali plaću manju ili jednaku iznosu od 7.500 kuna, plaća se nije mijenjala. Zaposlenici koji su zarađivali više od 7.500 kuna, isplaćena je trećina plaće između 7.500 kuna i punog iznosa plaće u redovnim ugovorenim rokovima. Druge trećina u roku od 6 mjeseci od datuma odigravanja prve sljedeće službene utakmice GNK Dinamo, dok su se trećine plaća zaposlenici trajno odrekli. Unatoč gore navedenoj situaciji, klub je tijekom kolovoza izmirio zaposlenicima, trenerima i igračima za ostatke sukladno potpisanim aneksima ugovora u kojima su definirana njihova primanja. Uzimajući u obzir činjenicu da poslovna godina 2020. još uvijek nije završila, dosadašnji financijski podaci ipak pokazuju da se za razdoblje od 1.1.2020. do 31.12.2020. godine očekuje pozitivan financijski rezultat. Prihodi se očekuju u iznosu od 372.450.000 kuna, a rashodi u iznosu od 351.875.000 kuna, te bruto dobit u iznosu od 20.575.000 kuna. Glavinu rasta prihoda generiraju prihodi od prodaje roba i usluga. Prihodi od UEFA s osnova solidarnih uplata, plasmana i rezultata UEFA natjecanjima i prihodi od prodaje i posudbe igrača. Glavninu rashoda čine materijalni troškovi, plaće zaposlenika, naknade igračima, naknade trenera i usluge tekućeg i investicijskog održavanja. Amortizacija ugovora o transferima igrača, rashodi od ostalih usluga i financijski rashodi. Tijekom prvih 11 mjeseci 2020. godine, usprkos krizi izazvanoj virusom COVID-19, je u ugovornom i zakonski propisanom roku GNK Dinamo izvršio svoje obaveze prema kreditorima,
dobavljačima, igračima, radnoj zajednici i tijelima državne uprave. Naša želja i na neki način obaveza je da novi stadion bude na Maksimiru iz sportskih, poslovnih, tradicijskih i emotivnih razloga. Potrebu za rješenjem ovog pitanja već smo više puta artikulirali javno, ali i formalno odlukom Klubske skupštine. Međutim, bez konačne odluke Uprave Grada Zagreba, osobito u pogledu načina financiranja i izgradnje stadiona, mi kao klub ne možemo ništa. Nakon takve odluke, a u skladu s njezinim sadržajem, spremni smo biti partneri u tom projektu. Ovog časa jedino vas mogu izvijestiti da je pred završetkom sanacija južne tribine, gdje je Dinamo vlastitim sredstvima u približenom iznosu od 1,5 milijuna kuna napravio radove na konstrukciji, nakon kojih će ta tribina biti ponovno dostupna za korištenje gledateljima. Time će postojeći kapacitet stadiona biti povećan za 3900 mjesta i ukupno će iznositi preko 24.000 mjesta. U zadnjih godinu dana klub je iz vlastite likvidnosti uložio u obnovu stadionskih terena oko 8 milijuna kuna. Te je sada za treniranje dostupno 7 terena, naravno uz glavni teren. U tijeku je investicija u iznosu od 1,5 milijuna kuna, a odnosi se na izgradnju sportskog balona, kojim želimo poboljšati mogućnosti treniranja u zimskom periodu. Prvenstveno se to odnosi na kategorije naše nogometne škole. Obnovili smo i zamijenili 7500 metara kvadratnih takozvane plave trave oko glavnog terena, kao što smo zamijenili i povećali kapacitet kućica za stručne, stožer i rezervne igrače. Hvala vam. Hvala, Vlatka. Čuli ste izvještaj predsjednice uprave sportski i poslovni u prvi ovi, da tako kažem, 11 mjeseci. Dakle, godina još kalendarska nije gotova. Mi ćemo se vjerovatno po konačnim rezultatima i bilansi vidjeti još koncem veljače, početkom ožujka, ali ovo što ste sad čuli, možda je bilo teško pratiti, mislim da je apsolutno zadovoljavajuće. O sportskim rezultatima, mislim, govore brojke i tu mislim da ne treba puno dvoumljenja šta je Dinamo, šta Dinamo želi i šta se od Dinama očekuje. Mislim da to za sada sve ispunjavamo. Što se tiče poslovnih rezultata, bez obzira na ovu pandemiju, na ove otežane okolnosti, mislim da su oni više nego dobri. Vidi se iz toga da dva izvora financiranja Dinama ne da nisu presahnula, nego su se, ja bih rekao, jako, jako aktivirala. To je Europa, igranje u Europi i transferi i posudbe igrača. Dakle, proizvodnja u Dinamu, izraženo malo poslovnim rječnikom, nikad nije prestala, nego se i dalje usavršava, jer na tome mi počivamo i naša egzistencija. Kad se spominju ove brojke koje ste čuli, 372 miliona, to je već ozbiljan poslovni subjekt, a opet velim, godina još nije završena.